Idući artikl koji je u ponudi je ogrlica koja dolazi u vrlo zanimljivoj kombinaciji crnih i bijelih perlica, odnosno kuglica. Što se tiče same kombinacije, ono što je specifično na ovoj ogrlici je to da bijele kuglice, odnosno perlice, su obložene cirkonom koji dolazi u bezbojnoj varijanti. Znači, radi se o imitaciji Swarovski kristala. A što se tiče samog modela, znači radi se o vrlo jednostavnoj kopči koju također možete podesiti. Tako da ona može biti nešto duža, ali također i nešto kraća. Sve ovisi o tome na što je želite kombinirati i koliki je otvor vaše haljine, odnosno koliki je izrez. Ukoliko imate nešto otvoreniju haljinu, svakako je možete spustiti onako više dolje, ali ukoliko imate nešto zatvoreniju haljinu, možete je nositi isključivo uz vrat. Što se tiče ove ogrlice, znači rekli smo kombinacija ovako crnih i bijelih kuglica. Između većih crnih i bijelih kuglica koje su onako u većoj varijanti, tu imamo i ove sitne srebrne kuglice koje zapravo spajaju crvene i bijele kuglice. Kažem, bijele su ovako u ovom cirkonskom segmentu, znači onako obloženi cirkoni po cijeloj površini bijelih kuglica. Što se tiče same ogrlice, radi se o vrlo decentnom modelu, onako dosta elegantnom, i možete naravno ovaj model idealno nositi i na neku crnu haljinu, ali također i na bijelu, s tim da ovi cirkoni posebno dolaze do izražaja na ovim bijelim kuglicama. Kažem, što se tiče dužine, vi možete i sami podesiti dužinu, ovisno o tome na što kombinirate ovaj artikl, a artikl je zaista zahvalan za kombiniranje s obzirom na to da se radi o modelu koji može biti onako i za dnevne kombinacije, ali također i za neke večernje, s obzirom da ovi cirkoni daju dodatnu eleganciju ovoj predivnoj ogrlici. Što se tiče same cijene, ona cijelo vrijeme stoji na vašim malim ekranima i možete nas nazvati na broj telefona koji je također prisutan. Tako da nemojte dugo čekati, ovo je zadnji model koji imamo u našoj promotivnoj ponudi. Svakako budite s nama jer mi ćemo se vratiti na artikl koji sljedeći dolazi u sklopu naše ponude.